Pozovi na Pan, osvježi dan. Bilo su pričali o tome kako je zapravo jedna posljedica koja se mogla ranije predvidjeti, a koja je nekako odudara od teorije zavjera po kojoj je Amerika oružjem, biološkim oružjem napala Kinu, je to da upravo Amerika će vjerojatno ispaštati najveće posljedice čitave priče. Trokirala im je burza, petrodolar je na najvećem udaru od svog nastanka, a nažalost i Hrvatska će vjerojatno biti pod udarom jer ogroman postotak našeg BDP-a ovisi o turizmu, a mnoge države će zbog problema i u gospodarstvu i nekim drugim granama proizvodnje će vjerojatno otići u samoizolaciju, ako je to dobar naziv. Da. Evo, danas smo u Saboru imali jednu istu raspravu vezano za to što jako puno naših privrednika su ovisni o talijanskom tržištu, a ne samo o talijanskom tržištu kao konačno odredište, ne kao distribucije za ostatak Europe. Dakle, oni rade ili finalni ili polufinalni proizvod za talijanske tvornice koji se onda distribuiraju dalje i to će imati sad dalekosežne posljedice za njih. Turizam, zdravstveni turizam, sve su to stvari koje su sad stavljene na čekanje. Pitanje je sada ono što epidemiolozi kažu, da li će to splasnuti sa zatopljenjem, da li će kada dođemo do vrhunca i doći do pada, kao što se danas dešava u Wuhanu, da dolazi do splašnjavanja i da će se gospodarstvo onda opet dići taman prije nego što nastupa hrvatska turistička sezona. Jako je puno toga što je, ajmo reći, u kristalnoj kugli dosta zamučeno, ali činjenica je da ove sve teorije zavjere koje se vrte, čak ima teorije zavjere da Kina sama sebi to napravila, izazvala svjetsku pandemiju, da bi jeftino kupila natrag kineske dionice koje su ulagači svojedobno kupovali i sad oni hoće dobiti natrag svoje vlasništvo svojih tvrtke na teritoriju Kine. Dakle, svakojake teorije se vrte, ja sumnjam da bi iko išao izazivati ovakav način riskantan i ugrožavati potencijalno vlastito zdravlje da bi zaradio svojih 30 komada srebra. To je nešto što ja mislim da nije realno. Najrealnije je ona da je ovo 7. koronavirus koji je došao do mutacije, isto kao i prethodni 6. Jednostavno to je nešto što možemo očekivati u narednom razdoblju i možda i mutacije i 10. i 11. podvrste raznih tih virusa. I to je nešto što svi zdravstveni sistemi, ali i politike i ekonomije će se morati naučiti nositi s tim. Pa da, u krajnjem slučaju, čak i kada bi neko htio s nekim virusom napast drugu državu, pretpostavljam da ne bi uzeo ovaj virus, jer ovaj virus baš nije idealan za takvu vrstu ratovanja, kako bi takva vrsta ratovanja i postojala. Ono što je, kažem, zanimljivo za nas je da brojne tvrtke neće raditi, ne znam kako će uopće ljudi plaćati režije. Nešto sam čuo da će banke se smiriti sa tim nenaplatom poreza, to je država, a banke će se smiriti sa na poček, staviti ove rate kredita i slično. Režije također, jel ima u tome istine šta ste pričali u Saboru? Pa to je više smo toga čuli iz medija nego što smo čuli u samom Saboru. Zagovara se, danas je bilo sjednica i predsjedništva gdje se traži da idući tjedan da u Sabor dođu predstavnici vlade, premijer sa svojim resornim ministrima, da nas izvijeste kao saborske zastupnike o mjerama koje hrvatska vlada misli poduzeti po pitanju zaštite građana, kako, na koji način će građani imati zaštitu u ovom razdoblju. Pogotovo kad čujemo druge zemlje, evo, pardon, samo da se riješimo. Dakle, ono što se očekuje od vlade da po uzoru na druge zemlje kao što je Njemačka i to da stanu u zaštitu svojih građana, da ovaj ekonomski efekt koji imamo od COVID-19 virusa da jednostavno ne dođe do većeg poremećaja i socijalnih previranja jer oni su uvijek mogući i to je nešto što se treba odgovornosti vlade da je to suzbije na svaki mogući način što može.